Evo jedan primjer moralne devalvacije udruge antifašista u Hrvatskoj, gospodine Pusić. Jedini relevantan političar u Hrvatskoj, ali važan, bitan političar, koji je glorificirao NDH za kojeg ja znam je Stjepan Mesić. I on to nije radio sa 17 godina, ako Ivica Đikić kad je pisao hvalospjeve Maksu Luburiću u Trnovom i Duvarskim novinama, nego je to radio sa skoro 60 godina. Da smo pobijedili 10. travnja 1941. da se nemamo šta ispričavati oko Jasenovca i tako da. I onda kaže, evo, problem je nazočnost te Ploče Kosovca, a nije problem nazočnost Stipe Mesića u Jasenovcu. Pa kako vam on može biti počasni predsjednik udruge antifašista? Ivica Puljak. Evo, ja sam iz hrvatske obitelji iz Hercegovine. Ja se sjećam krajem 80-ih za Božić utiho mi se pjevalo Ustani bane i Vila Velebiti. Utiho. Poslije niko više ne pjeva. Ja ne znam kad se začeo. Što to vođe? Ove pjesme što je Ivica Puljak pjevao na ovoj, ja to nikad nisam čuo. Hrvatski srca. Ustaške neke pjesme, ja to nikad nisam čuo. Zna i Puljak razvadio s harmonijom. I sad Puljak ne treba prolaziti od reknuće, jer on sad na pravoj političkoj liniji poljubio je prste. Nego Raspudić je ustaša, iako ničim ne daje to pravo, zato je smatra da je Jugoslavija totalitarna, bezvezna, nametnuta država i da svijet ne mora stati zato što Ljubljana i Priština nisu u istoj državi. Ili Opatija i Banja Kovilniča. Silom su došli na vlast, 45. je bilo loša jer su napravili zločine, nismo oslobođeni, jer da smo oslobođeni ne bi se moralo oslobađati 91. Evo, okej.